Neven Čače, pedijatrijski kardiolog na klinici za pedijatriju Kliničkog bolničkog centra Rijeka. Radi se o zatvaranju defekta u zidu koji se nalazi između dvije klijetke. Taj zahvat se inače radi kardiokirurškim putem i do sada se uvijek radilo kardiokirurškim putem, što je zahtijevalo naravno otvaranje prsnog koša. U ovom slučaju mi to radimo putem vena i arterija, znači putem preponske regije mi dolazimo sa raznim kateterima do srca i tamo ostavljamo jedan uređaj, ajmo to tako nazvat, koji se sastoji od dva diska s kojim zatvorimo sam taj defekt i time smo riješili u stvari pacijenta bez onog velikog kardiokirurškog zahvata. Za sad smo mi još uvijek s tim zahvatom radimo periodički, znači te zahvate radimo periodički, nemamo regularnu tjednu aktivnost kao takvu, naprosto zato što broj takve djece nije preveliki koji nama dolaze. Vrhunska medicina se na raznim mjestima u Hrvatskoj već sada provodi. Naravno da u svemu postoji mjesta za poboljšanje, prvenstveno na razini, ja mislim, organizacije i to je tog nekakvog sređivanja sustava u kojemu ima jako puno, ajmo reći, nereda. Prije nekoliko godina se u stvari promijenilo vodstvo Hrvatske liječničke komore i nekako smo krenuli svi skupa zajedno u to onako zdušno, sa jako puno elana, entuzijazma. I ja mislim da je jako puno napravljeno sa strane Hrvatske liječničke komore na značaju, na poboljšanju značaja samih liječnika i njihovim nekakvim uvjetima i tako. Tako da priznanje te naše strukovne organizacije znači nešto što čovjek najviše može dobiti. Znači nekako priznanje sa strane ipak malo manje važno nego kad te nagradi tvoja struka, znači tvoji kolege, ljudi s kojima radiš, ljudi s kojima si u stvari u stalnom kontaktu.